Roko, jesi li spreman? Spreman. Da možeš putovati kroz vrijeme u koje bi doba otišao? Prije 5 godina. Koja ti pjesma uvijek podigne raspoloženje? Ne znam, dalje. Omiljeni ritual prije nastupa? 10 minuta solo s bendom u tišini, koncentracija, zbližavanje. A što prvo napraviš nakon nastupa? Odmah pitam sve kakvim je bilo. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva? Pink Floyd. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Lisa. U 2 riječi opiši svoj prvi javni nastup. Strah, trema, nervoza, sudbina. Omiljeni crtić. Kralj lavova. Posljednja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave. Otkrij nam o sebi nešto što nitko ne zna. Volim pekmez s kikirikim. Najbolja stvar koja ti se dogodila ove godine? Dalje. Da snimaš dokumentarac, o čemu bi on bio? O muzici i riječima. Najbolji